Kada bih spojila vrijeme i bila sada u vremenu u kojem jesam, a istovremeno bila Toma apostol u onom trenutku kad je ugledao Uskrslog, vjerojatno bih odreagirala spontano. Kako je dobro vidjeti te opet, staviti ruke u tvoj probodeni bok. I biti vjeran i reći: Gospodin moj i Bog moj. I vjerojatno bih prestala biti taj Toma svih vremena. Onaj kojem treba dokaz, kojem niti uvjeravanja prisutnih očevidaca nisu bila dovoljna. Ma zapravo volim tog Tomu blizanca, što je naprosto udario pečat pravoj vjeri. Nije bio licemjeran. Iskreno je srcem tražio i to je i dobio. Dobio je priliku, točno ono što je zatražio. Staviti svoje ruke u probodene čavlima. Osjetiti, doživjeti, uvjeriti se. I tko od nas nije doživio to Tomino iskustvo nevjere? Sumnje, odbijanja, poricanja, mimo svih uvjeravanja nekad onih kojima bismo inače vjerovali. Ali kad se nešto čini nemoguće, nadnaravno, neizvedivo unutar ovih granica vremena i prostora, zakonitosti kojima smo određeni, za koje znamo da jedino ovdje funkcioniraju, kad je tako, teško je povjerovati u ono što je sam Spasitelj i Učitelj govorio da je sve moguće. I da ćemo i mi činiti i veće stvari od onih koje je sam činio. A on to nikad ne bi rekao da ne zna da je tako i da će tako biti. Zato ja volim Tomu nevjernog. A što bi rekla moja baka Dragica, ti si ko nevjerovani Toma. Nevjerovani. Mislim, možda je mislila na nevjerojatni, ali volimo je zbog tog izraza. Kao što volimo i apostola Tomu. Kao što volimo i Tomu Zdravkovića. Duboko je, daleko je, ja osjetih svu gorčinu, dotako sam dno života, sad verujem u sudbinu, ali tebe više nema u snovima ni na javi. Kako da te muko moja, kako da te tugo moja, kako da te srce moje za trenutak zaboravi. Kako da te muko moja, kako da te tugo moja, kako da te srce moje. Kako? Eto tako. Lako. I onda vidiš da svi su Tome svoj na svome. I svaki Toma ima nešto od tog doma iz gornje sobe. Ako si iskren, ako slušaš srcem, duša će ti se otvoriti. I ti ko Toma sam sebi odgovoriti. Ali najprije trebaš otvoriti. Trebaš se otvoriti kao što se otvorio apostol Toma uskrslom Kristu. A Kristu nije bilo potrebno otvoriti vrata da bi ušao. Ušao je, prošao kroz zaključana. Sa smješkom ih sve pozdravio.
mir im donio. A potom sjeo i onako ljudski pitao, imate li što god za jesti? Ne daj se smesti. Bog ostaje čovjekom, uvijek živ. Toma je povjerovao. A jesmo li mi? Trećeg srpnja 2026. na blagdan Svetog Tome Apostola. Mirjam Nadin. I blagoslov svim Tomama.